Osim što je glavni i najveći grad Grčke, Atena je europska prijestolnica u kojoj se šareni život više milijunskog grada i danas odvija među hramovima i ostacima drevne grčke civilizacije. Evo što nikako ne bi trebali propustiti kad ste turist u ovom posebnom gradu. Prva i najposjećenija stvar je naravno Akropola, što u prijevodu doslovno znači gornji grad. A najznačajniji hram koji ćete vidjeti na Akropoli je Partenon, posvećen naravno božici Ateni. Osim hramova i povijesne važnosti, upravo s Akropole imat ćete i najbolji pogled na cijelu veliku Atenu. Podno Akropole nezaobilazan je posjet i novije verziji muzeja Akropole, koji je baš prava poslastica za sve zaljubljenike u povijest antičke Grčke, s više od 4000 različitih predmeta iz tog razdoblja. Odmah do muzeja nalazi se i nezaobilazan i najposjećeniji turistički kvart u gradu Plaka. Beskrajno puno suvenirnica, grčkih tavernih s odličnom hranom, kafića, slastičarnica i svega što privlači jako veliki broj turista, čini Plaku jednako zanimljivom preko dana, ali i navečer. U svakom slučaju, nezaobilazno mjesto kad turistički istražujete Atenu. Plaka je osim toga i dio centra grada Atene, pa je na pješačkoj udaljenosti veliki broj lijepih parkova kao i ostali znamenitosti u gradu. Tako da ćete u laganoj, ali višesatnoj šetnji zapravo uspjeti vidjeti većinu i drugih najpoznatijih lokacija u gradu, kao što su recimo Arheološki muzej, stara Kraljevska palača, zgrada sveučilišta, ali i mnoge druge. Poželjno je naravno i namjerno se izgubiti u malim ulicama oko centra grada, kao i u ranim jutarnjim satima posjetiti najveću tržnicu u gradu, gdje ćete najlakše i najbrže iz prve ruke upoznati svakodnevni život lokalaca kao i njihove prehrambene navike. Najveća čarolija u istoimenom kvartu Plaka odvija se naravno navečer, kad ćete u mnogobrojnim tavernama imati priliku svjedočiti koliko Grcima zapravo znači ples i dobra živa glazba, te naravno uživati u zabavama dugo u noć podno Akropole. Dok ćete od različitih grčkih plesova u Plaki najčešće ih vidjeti kako plešu Zei Bekiko, koji je težak zato što nema neke određene korake, već je odraz unutarnjeg stanja pojedinca pretočen u ples. A zbog njihove energije i dobrodošlice potrebno vam je otprilike nekoliko minuta da imate nove grčke prijatelje ili prijateljice.